Istarska kreditna banka Umag. Tradicija, sigurnost i uspjeh. Više od 60 godina s vama. Dobrodošli u vijesti Istre i Kvarnera i ovoga četvrtka. Dobre vam večer. Jeste li znali da moždani udar sve više zahvaća mlađu populaciju i da je najčešći uzrok visoki krvni tlak? Jeste li znali da se u 2010. godini bilježi 35 milijuna ljudi s demencijom, a do 2030. očekuje se da će ih biti čak 68 milijuna? Zapanjujući su to podaci koje su u sklopu tjedna mozga izložili liječnici Opće bolnice Pula. Jučer u popodnevnim satima u prepunoj dvorani Gradske knjižnice i čitaonice Pula obilježen je 18. tjedan mozga u Hrvatskoj. Troje liječnika iz Opće bolnice Pula govorilo je o zdravlju mozga. Prva tema doticala se demencije koja najviše zahvaća osobe starije od 65 godina i čiji je najčešći i najpoznatiji oblik, nažalost, još uvijek neizlječivi Alzheimer, koji može trajati od 5 do 10 godina. Lijekovi za demenciju postoje, ali nemaju lijekovi koji vrše etiološko liječenje, znači koji bi otklonili uzrok demencije, već imamo samo lijekove koji ublažavaju simptome i sprječavaju. Trenutno se u svijetu provodi oko 400 kliničkih studija da se detektira lijek. A detektirat će se onda lijek kada se otkrije nešto što će otopiti te amiloidne plakove. Da, u tome je problem. Znači, ovi lijekovi samo spajaju te sinaptičke, znači neurone koji još nisu to toliko propali. Dodala je pritom Janko Labinac kako je demencija velika patnja za obitelj i kako 50% obitelji ima reaktivnu depresiju. Veliki problem današnjice je i moždani udar. Nažalost, evo, moždani udar je jedna bolest koja se širi eksponencijalno i sve manja, sve mlađu populaciju zahvaća sa moždanim udarom. Najčešći uzrok je povišeni krvni tlak i on je zapravo jedan od najopasnijih uzročnika moždanog udara. Na visoki tlak, visoki šećer i visoke masnoće koji dovode do moždanoga možemo i trebamo utjecati preventivnim mjerama ili lijekovima, zaključio je tako Silconi, dok je neurologinja Nevija Novak govorila o pomoći kod epileptičnog napada. Svi građani osobno se mogu obratiti liječnicima u subotu od 8.30 do 12.30 na Gradskoj tržnici Pula kada se nastavljaju aktivnosti u sklopu obilježavanja 18. tjedna mozga u Hrvatskoj. Predsjednik kluba zastupnika IDS-a, PGS-a i RIA, Giovanni Sponza, danas se u Saboru osvrnuo na prijedlog zakona o vodnim uslugama za koji je nedavno završen postupak e-savjetovanje. Obzirom da se ovim prijedlogom zakona omogućava objedinjavanje javnih tvrtki za pružanje vodnih usluga, moramo znati već sada i dobiti odgovor da li se u sljedećem koraku planira privatizacija istih. Podsjećam da je voda opće dobro i da smo svi mi po Ustavu dužni štititi opće dobro. Podsjećam i da se vodoopskrbna infrastruktura gradi i održava sredstvima građana. Podsjećam da je HDZ-ova vlada u mandatu 2007-2011. već pokušala privatizirati vode, ali odustala tek nakon snažne reakcije i protivljenja Hrvatske biskupske konferencije. Zato nas nimalo ne bi iznenadilo da HDZ to ponovno pokuša, jer ne kaže se uzalud da vuk dlaku mijenja, ali ćud nikada. Zato postavljam vrlo jasna i nedvosmislena pitanja vladi. Planira li vlada privatizirati vodne resurse i koji je stav vlade o privatizaciji vodoopskrbe, a time i vodnih usluga u budućnosti?
Sljedeća nas vijest danas vodi u Rovinj, gdje su početkom tjedna u tamošnjem multimedijalnom centru predstavljena 4 gradska projekta koji će se uskoro realizirati u tom gradu. U prilogu koji slijedi predstavit ćemo jedan od njih, javni gradski bazen. Taj je projekt pred dobivanjem građevinske dozvole. Trebala bi stići koncem ožujka, što bi značilo da bi koncem svibnja mogao biti raspisan natječaj za izvođače radova i opremu. Tu sad dolazimo do faze projekta za koji se ne može točno reći koliko će trajati zbog eventualnih žalbi nezadovoljnih prijavitelja na natječaj. No, u svakom slučaju očekuje se da bi gradnja trebala početi ove godine i da bi radovi potrajali 15 mjeseci. Direktor gradske tvrtke Valbruna Sport Branko Rajko bio je prilikom predstavljanja gradskih projekata u multimedijalnom centru zadužen za budući bazen. Zapravo radi se o dva bazena. Bazen će se nalaziti u bolnici dr. Martin Hovat u Rovinju, gdje se sad već nalazi. Mi u biti radimo zamjensku zgradu, ali će se kompleks bazena promijeniti na način da ćemo mi u njemu dobiti jedan sportski bazen dimenzija 33x25. Gdje se može igrati vaterpolo i plivanje po 25, a u drugoj polovici objekta biti će jedan terapijski bazen, jedna mala dvorana i sve one kupke koje trebaju bolnici za rehabilitaciju njihovih pacijenata. Procjenjuje se da će izgradnja bazena koštati 50 milijuna kuna. Ovim ulaganjem podići će se kvaliteta rehabilitacijskog liječenja, a grad će dobiti bazen za sportsko-rekreacijske aktivnosti. Izgradnja bazena samo je nastavak ulaganja u Rovinjsku bolnicu, koja je 2017. godine dobila prvu rehabilitacijsku plažu na Jadranu, a značajna sredstva kontinuirano ulaže i u poboljšanje svojih prostornih uvjeta. A Valbandonci i ostali mještani općine Fažana iduće godine trebali bi dobiti društveno-sportski centar kojim je predviđen niz sportsko-rekreativnih sadržaja i koji bi trebao postati novo mjesto okupljanja mještana Valbandona. Idejni projekt društveno-sportskog centra Valbandon, kojeg je izradila porečka arhitektonska tvrtka Arhetip, uskoro bi trebao biti predstavljen vijećnicima općinskog vijeća, a potom i mještanima općine. Riječ je o projektu na kojeg stanovnici Valbandona dugo čekaju, obzirom da u naselju ne postoji mjesto okupljanja i društvenog života. Taj centar potreban za stanovnike naselja Fažana, za turiste, jer se mahom svi ljudi bave turizmom u Valbandonu. Šta zapravo želimo tamo napraviti? Na tom području želimo im napraviti dječja igrališta, želimo napraviti puno tih sportskih terena od košarkaškog igrališta, od rukometnog igrališta, za tenis, želimo napraviti za badminton. Znači sve ono što zapravo treba i stanovnicima i građanima, ali i taj društveni dom gdje će se ljudi moći okupljati, gdje će imati svoje potrebe da ih mogu ispuniti u takvom domu. U sam centar predviđen je i središnji trg te veliko parkiralište sa 170 parkirnih mjesta, a gradit će se na lokaciji odmah uz postojeće igralište nogometnog kluba Valbandon. Prostirat će se na površini od 14.500 kvadrata, a početak njegove realizacije najavljen je za 2020. godinu. Načelnik Korač smatra da je ovo odlična pozicija za gradnju centra, budući se nalazi na raskrižju dvaju dijela naselja Valbandon. Radi se o državnom zemljištu za koje načelnik očekuje da će vlada ustupiti općini. Pa, cijeli taj projekat financiramo sa svojim sredstvima. O troškovniku ne bi sad mogao reći, jer troškovnik je opet stvar toga kad se bude izdefinirao kompletno, onda ćemo moći razgovarati o njemu. Kaže, može doći do nekih izmjena, do sad je bilo izmjena, jer u prvoj jednoj varijanti trebala se napraviti jedna polivalentna dvorana koja je bome koštala dosta, onda smo tu polivalentnu veliku dvoranu morali za ovu priliku jednostavno izostaviti i napraviti samo zgradu društvenog sportskog centra. Projekt će, dodaje načelnik, biti kandidiran i na jedan od europskih fondova. Više o društveno-sportskom centru Valbandon donosimo u ovotjednom izdanju Kronike općine Fažana u nedjelju u 19 sati. Jezična i interkulturalna medijacija novi je preddiplomski sveučilišni studij koji od iduće akademske godine uvode na Fakultetu za interdisciplinarne, talijanske i kulturološke studije Sveučilišta Jurija Dobrile u Puli.
Radi se o prvom studiju te vrste u Hrvatskoj. Program objedinjuje studij dva i više jezika, a usmjeren je ne samo na učenje jezika, već i na interkulturalne studije. Program je osmišljen sa željom da se obrazuju budući prevoditelji engleskog i talijanskog jezika koji bi ujedno bili i interkulturalni medijatori. Novi studijski program predstavila nam je docentica Ivana Lali Pačelat. To je studij koji osim jezičnih i književnih kolegija ima puno komunikoloških kolegija, kolegija iz ekonomije, kolegija iz psihologije. Dakle, svi oni kolegiji koji su potrebni kako bi student bio spreman i kako bi dobio temelje da postane medijator, dakle, između jezika i između kulture. Potreba za takvim studijskim programom na ovim prostorima vidi se i iz postojanja sličnih programa na sveučilištima diljem Europe, primjerice u Austriji, Italiji, Litvi, Poljskoj i Rumunjskoj. Za upis je potrebna završena srednja škola i stečena B razina državne mature, a mjesta ima za 28 redovnih studenata te dva strana državljana. Nakon završetka studija, posao se može pronaći u širokom spektru ponude. Dakle, oni mogu raditi u međunarodnim institucijama, dakle u poslovnom svijetu, u civilnom društvu, gdje god je potrebno imati te kompetencije, dakle, posrednika između jezika i kulture i biti osjetljiv na te razlike. Sve dodatne informacije mogu se dobiti na mrežnim stranicama fakulteta fitix.unipu.hr te na stranicama postanistudent.hr. Još sutra od 9 do 12 sati svi zainteresirani poduzetnici iz područja grada Vodnjana imaju priliku razgledati poslovne prostore koje im grad daje u zakup pod posebnim uvjetima. Početna cijena mjesečnog zakupa je 20 kuna po kvadratu. Rok zakupa je 20 godina, a prvih 5 godina zakupac će biti oslobođen od plaćanja zakupnine. Budući zakupac se obvezuje u poslovnom prostoru obavljati svoju djelatnost najmanje 10 godina, u suprotnom je dužan podmiriti iznos za koji je bio oslobođen plaćanja najma. 18 ponuđenih poslovnih prostora nalaze se u starogradskoj jezgri Vodnjana, a jedan u Galižani. U poslovnim prostorima moguće je prodavati vlastite pekarske ili poljoprivredne proizvode. Moguće je otvoriti postolarske radnje, dječje igraonice, turističke agencije i sl. Ovim se natječajem po programu Vodnjan Proent provodi još jedna poticajna mjera koja ima za cilj razvoj poduzetništva i uređenja starogradske jezgre u gradu Vodnjanu, a sve kako bi grad pomogao poduzetnicima i isti postao partner u razvoju i obavljanju svojih gospodarskih djelatnosti. Svi detalji natječaja mogu se pronaći na službenoj web stranici grada Vodnjana. A današnje izdanje kratkih vijesti donosi: Labin, zdravi grad, zajedno sa srednjom školom Mate Blažine, osnovnom školom Matije Vlačića, područnom školom Rabac i osnovnom školom Ivo Lola Ribar, obilježava Svjetski dan kazališta za djecu i mlade u četvrtak 21. ožujka u 18 sati u kinu Labin, premijerom triju igrokaza i predstava, od kojih su neke nastupile na Lidranu i predložene za državno natjecanje, a to su Bajka o potonulim zvonima srednje škole Mate Blažine, Morska škola osnovne škole Matije Vlačića, područna škola Rabac i Crvenkapica i Dobri Vuk osnovne škole Ivo Lola Ribar. A nakon provedenog javnog natječaja, ministrica kulture Nina Obuljen-Koržinek imenovala je Zlatka Vidačkovića na dužnost umjetničkog ravnatelja Pulskog filmskog festivala od dana 10. ožujka. Dužnost umjetničkog ravnatelja Vidačković je obavljao od studenog 2004. do veljače 2014. te opet od ožujka 2017. Kazališna dvorana Pučkog otvorenog učilišta Poreč u utorak 12. ožujka bila je premala da primi sve koji su željno iščekivali premijeru kazališne predstave Maneštra od kazališta. Očekivano, jer su glumci u predstavi bili svi redom domaća lica, Porečani i Porečanke okupljeni u projektu KUP 54+, kojim je formirana amaterska dramska skupina za starije od 54 godine s ciljem njihovog aktivnog uključenja u kulturnu i umjetničku scenu Poreča.
Trener pulskog prvoligaša Igor Cvitanović i Regano Beng objavili su sastav igrača koji će izaći na teren protiv Intera iz Zaprešića. Više donosimo u prilogu kolege Zorana Oljače. Uoči utakmice 25. kola prve Hrvatske nogometne lige između Intera i Istre, koja će se održati sutra u 18 sati u Zaprešiću, trener zeleno-žutih kaže da. Su dobro trenirali i da mislim da fizička sprema nije problem i da rezultat mora doći kad tad. Naravno da je to jako teško kad si u nekoj negativnoj seriji, pa i onda ti se desi i to da primiš u zadnjoj minuti prvog poluvremena gol. Naravno da to psihički onda teško izdržati i da njima je problem vjerojatno ta psihološka barijera da to savladaju i da krenu u neke nove pobjede. Dok za sutrašnjeg protivnika ističe. Pa težak protivnik, koji svaki protivnik, nema laganih protivnika. Nama sad to dolazi nakon nezgodnog poraza doma i moramo se pregrupirati, moramo biti glavi i jednostavno ići na pobjedu, nema nam druge. Iz kluba još poručuju kako su za studente pripremili posebne pakete ulaznica. Studentski paket ulaznica može se kupiti uz predočenje iksice i osobne iskaznice u tjednu prve utakmice odabranog paketa. Prvi paket je Istra Hajduk, Istra Dinamo, Istra Osijek. Drugi paket je Istra Rijeka, Istra Inter i Istra Rudeš. U pulskom domu sportova Mate Parlov čelni ljudi rukometnog kluba Arena i nogometnog kluba Istra 1961 potpisali su jučer ugovor o suradnji nakon što su vlasnici pulskog nogometnog prvoligaša španjolska grupacija Baskonia Alavez rukometašima Arene poklonili kompletnu sportsku opremu za sve selekcije. Well, for us since we came in the city of Pula, for us it's really important to foster the practice of the sport. Trudimo se podupirati sportsku aktivnost u ovome gradu. U svom klubu i od svojih igrača tražimo najviše rezultate, ali jednako tako razumijemo da imamo obvezu sudjelovati u društvenom životu grada i cijele regije. Suradnja sa rukometnim klubom Arena Pula za nas je način na koji podupiremo zajednicu, ali i promoviramo sport. For us is a way into helping and supporting the community. Obzirom na dugogodišnju, ja bih rekao, neimaštinu ovog kluba i gotovo zatvaranje i rasformiranje kluba, i itekako smo potrebni bili bilo kakve pomoći. Oni su nam izašli u susret, nogometni klub Istra nam je poklonio dresove i opremu za prvu ekipu i sve ove mlađe ustraste i neizmjerno smo i zahvalni na tome. Nažalost, u klubu smo zatekli jedan veliki financijski problem kojega smo uspjeli premostiti zahvaljujući i entuzijazmu unutar kluba, financijskim stručnjacima koji su pomogli, posebno potpredsjedniku gospodinu Lisici. Nova uprava kluba na čelu s predsjednikom Peharcem, svjetski poznatim ortopedom, koji je i sam nekada bio rukometaš, započela je s restrukturiranjem kluba, osigurala daljnje financiranje i nastavak natjecanja. Naime, klubu je upravo u godini kada obilježava 60-godišnjicu postojanja prijetilo transformiranje. A da se to ne bi dogodilo, pomogao je i Županijski savez sportova. Klub inače okuplja 100 djece, a na jučerašnjem potpisivanju ugovora i dodjele sportske opreme bili su i mnogi roditelji. Pune su nam uste riječi o važnosti sporta, važnoj ulozi za razvoj djece, no jako je malo konkretnih koraka. Ovo je zaista jedan konkretan korak koji je evo put možda i svima drugima. Trebamo stvoriti jednu sportsku atmosferu. Često se dičimo da je ovo grad djece, no djeca se vole igrati. Nisam baš siguran da baš u tako velikoj mjeri smo posvećeni brizi o djeci. Evo, ovo je jedan mali korak da zaista ovaj grad počinje sličiti grad sporta, sporta za djecu. SDP Pule i Istre protekle je subote na Pulskoj tržnici proveo akciju Prevencijom do zdravlja. U nešto više od 2 sata trajanja akcije, više od 150 ljudi izmjerilo je šećer u krvi i krvni tlak. Ovom akcijom cilj je bio naglasiti važnost prevencije u ranom prepoznavanju bolesti, brzoj dijagnostici, a time i izlječenju. Istovremeno, bila je to prilika za predstavljanje nacionalnog programa zdravstva SDP-a.
Mi smo apsolutno protivnici tih, ali sve glasnije privatizacije u zdravstvu, tako da najbitnije je naglasiti reorganizacija Hrvatskog zavoda za zdravstvo osiguranje, racionalizacija, racionalna javna nabava, smanjili ste čekanja i stimulacijom plaća podjednakih uvjeta za održavanje liječnika medicinskih sestara u Republici Hrvatskoj. Dodao je i kako zdravstvo u Hrvatskoj nije pred kolapsom, već je kolabiralo, te su stoga promjene nužne odmah. Predsjednik SDP-ovog savjeta za zdravstvo u drugom je dijelu dana pred zainteresiranim građanima održao prezentaciju programa u prostorijama SDP-a u Puli. I danas pred kraj vijesti odlazimo u susjednu županiju. Sa aktualnostima iz Primorja i Gorskog kotara javljaju nam se kolege sa kanala RI. Pogledajmo sa kojim novostima i što je tamo obilježilo dan. Ponuda na Riječkoj tržnici iz dana u dan sve raznovrsnije. Osim standardnog voća i povrća, na štandovima prodavača su i prve ovogodišnje šparoge. Prvo je šparoge na placi, gdje ste ih nabrali, ako nije tajna? Brseč, medveja, mošnička draga, na toj strani sad počinju. Kakve su, jeste ih probali? Jesam, odlične. Prve su najbolje uvijek. Prve su šparoge građani odmah primijetili. Vidio sam. Čete ih kupiti? Neću još, jer poću sam pobirati. E, lipše je. I bolje su mi nego ovo kad kupiš. Na pijaci je tako dobro i tako fenomenalno da to nema nigdje u svijetu. Ja sam kupio ribu, kupio sam šljive suhe, a vjerojatno da će ići malo pogledati šparoge. Mac šparoga prodaje se po cijeni od 15 do 20 kuna. Naišli smo i na jagode koje se mogu kupiti za 10 kuna po košarici, ali i medvjeđi luk, odnosno divlji češnjak, koji se prodaje po cijeni 50 kuna kila. Treći mjesec bude, ali ovo je malo ranije krenuo. To je Gorski kotar ili Istra. U Istri ga ima bosta. Ja inače sad izađem, odem u šumu, pogledam kad ima, onda dolazim na placu. Kad sam vidjela da ima, sad sam došla, inače ne radim po zimu. I prvi proljetni vjesnici već su tu. Grane vrbe ive, popularno zvane cice mace, prodaju se po 20 kuna. Došle su narcize jedno 15 dana prije. Evo je bilo lijepo vrijeme. Sunce, one su procvale. Stručak je 10 kuna i prodaje se, ajde, nekako dosta dobro ide. Onda su zumbuli isto, prije vremena došli isto. Isto recimo jedno 15 dana prije. Isto je stručak, 10 kuna. Ako ste i sami planirali otići u berbu šparoga ili proljetnog cvijeća, vremenska prognoza pokazuje sunčano vrijeme do nedjelje. A prije kraja vijesti i danas servisne informacije. Izdvajamo one pulskih vodovoda i HEP-a. Vodovod kaže kako će zbog sutrašnjih radova, odnosno na području općine Svetvinčenat i Barban, uslijed radova očekuje se smanjeni pritisak vode uz mogućnost prekida vodoopskrbe. I to zbog radova na zamjeni ventila u vodospremi Gočan. Od 8 do 15 sati bez vode će biti naselja Čubani, Bričanci, Foli, Frlini, Krase, Savičenta, Brhanići, Rojnići, Petehi, Grandići, Orihi, Škitača i Trlji. Uslijed radova moguće je zamućenje vode, pa se mole potrošači da svako veće zamućenje jave u vodovod. HEP pak kaže kako će zbog radova sutra bez struje na području Buzeta biti naselja Gradinje, Ipši, Cotići, Golubići, Pišmanjak, Zubini, Bazjaki, Pašini, Pigini, Škeri i Bencani od 13.30 do 15 sati, u Labinu, sela Marići i Frančići od 8 do 14 sati, selo Kunj od 9.30 do 11 u Labinu, ulice Fortica 9. septembra i Tomazola Zarini, kućni brojevi 24, 26 i 28 od 11.30 do 13 sati. U Labinu, također ulice Karla Kranjca, kućni brojevi 50, 52, 54, 56, 58, 60, 27, 31 i 33. Pulska ulica, samo neparni brojevi i dio ulice Zelenice kod gradskog stadiona od 9.30 do 10.30 sati. Ulice Matija Vlačića, brojevi 4 i 6, Vjekoslava Spinčića 5 i 7 od 12 do 14 sati. U Pazinu, ulica Kapetana Lazarića, ulica Vranjica, kućni broj 12 od 8.30 do 10.30, Gortanov Brijeg od 9.30 do 10.30, u Poreću, Stari Červar od 8 do 14 sati,
Šetalište Antona Restovića, Špadići 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9, Materada, Lošinska, Creska i Brionska ulica od 8 do 15 sati. Također u Poreču, šetalište Antona Restovića i Špadići od 8 do 17 sati, Materada, Lošinska, Creska i Brionska ulica također u istom vremenu. Bratulići, dio Bratulići oko broja 5 od 8.30 do 10 sati. U Puli, dio ulice Braće Čeh oko kućnog broja 7 od 12 do 14 sati. Mjesta Guran, Sveta Cecilija, Pinezići, Mutvoran, Stancija Buršići, Cukoni, Cveki i Stancija Kumparička od 9 do 10 sati. U Savičenti, dio naselja oko škole i prema placi od 8.30 do 10 sati. Mjesta Krnica, Rakalj, Sveti Nikola i Krnički Porat od 12 do 13 sati. Te u Premanturi, dio ulice Varoš oko brojeva 159, 159A, 85C i 158 od 8.30 do 11 sati. Eto, vjerujem da se u ovom iscrpnom izvješću pokušali zapamtiti gdje će biti, odnosno gdje neće biti struje za sutra, za petak. A što nam donosi prognoza vremena, kakvo vrijeme možemo očekivati, doznajte u narednoj minuti. Vrijeme je za vremensku prognozu koju je pročitao Daniel iz Pule. Dakle, na Jadranu pretežno sunčano, unutrašnjosti promjenjiva na oblaka, a malo kiše može pasti uglavnom na istoku. Vjetar slab do umjeren, jugozapadni, a na Jadranu većinom umjeren sjeverozapadnjak i zapadnjak. Najniža jutarnja temperatura zraka od 4 do 9 stupnjeva, a najviša dnevna uglavnom između 11 i 16 Celzijevih stupnjeva. Stigli smo do kraja vijesti Istre i Kvarnera. Hvala na pozornosti, ostanite sa nama i u nastavku kada slijedi Medulinska kronika, potom Odaberi zdravlje, pa onda U zdrav mozak. U večernjim smo vijestima sa vama i danas u 22.40. Ostanite uz program TV Nove. Ugodna večer.